Rukometni klub Nexe osim svojih sportskih uspjeha uvijek je djelovao i na humanitarnom planu, tako će biti i ove godine, ako se ne varam, 4. put za redom. Vjekoslav Mahalić, predsjednik nogometnog kluba Šipovac, nama dobro poznat, naš kapetan Saša Barišić-Jaman trenutno malo u off što se tiče terena. Jedna prekrasna humanitarna priča nastavlja se, ako se ne varam, 4. godinu za redom. Vijeko, o čemu je riječ? Znači 4. godinu za redom nogometni klub Šipovac, udruga Uvijek tu, organiziraju humanitarnu, odnosno donatorsku akciju za SOS dječje selo Ladimirevci, u kojoj eto 4. godinu na naše veliko zadovoljstvo sudjeluju i igrači i uprava rukometnog kluba Nexe. Ove godine nam je cilj nabaviti 4 televizora, opremiti do kraja informatičku radionicu u SOS dječjem selu Ladimirevci i nabaviti 16 prehrambeno-higijenskih paketa za svih 16 SOS kuća u Ladimirevcima. I ove godine, Sale, opet se odazvao rukometni klub Nexe, točnije igrači. Evo o čemu je riječ, i sam si roditelj, kada vidimo osmijehe djece, to je neprocjenjivo. Pa naravno, svake godine sudjelujemo u toj akciji. Ovo je, ja mislim da je jedna lijepa gesta da možemo pomoći onima kojima je najpotrebnije i ja mislim da ćemo samo uljepšati božićne blagdane i nadam se da će udruga i svi koji sudjeluju u toj akciji stvarno pripomoći da se skupi što više novaca i da stvarno budu svi zadovoljni. Kao kapetan momčad vjerojatno nisi imao problema sa dečkima? Pa nikad nismo, što se tiče tih stvari, stvarno imali problema i svi igrači i ljudi u klubu stvarno se svi rado odazvali i evo, ovom gestom samo svi pokazuju koliko su spremni pomoći onima kojima je najpotrebnije. Vijeko, možda da odvrtimo malo film unatrag, u ove 4 godine napravili ste jako puno. Pa stvarno jesmo. Od početka smo cijelu priču radili znači sa lokalnom zajednicom, radili smo je u dogovoru s ravnateljem SOS dječjeg sela Ladimirevci i napravili smo jako puno i što se tiče tehnike, prehrane, svega u principu što im je trebalo, mi smo im u sklopu naših mogućnosti uspjeli nabaviti, ali svake godine onaj najveći plus, onaj najveći osmijeh, ono najveće srce je bilo kada smo došli tamo, bili s njima, bili s tim klincima i odlazili svake godine iz SOS dječjeg sela Ladimirevci sretni i nasmijani i veselili se što prijašnjem povratku. Ova priča je malo šireg, da tako kažemo, djelovanja, uključilo se tu još? Ove godine posebno veća, s obzirom da je odnosno da je uključena i udruga uvijek tu, uključena je znači cijela Hrvatska. Jedna stvarno zanimljiva stvar, uz znači upravu i igrače rukometnog kluba Nexe u akciju su se uključili i uprava i igrači rukometnog kluba PPD Zagreb. Isto tako puno naših lokalnih nogometnih klubova, osnovna škola Dore Pejačević iz Našica, osnovna škola Ivana Brlić-Mažuranić iz Koške, udruga vinara Moslavine, Crveni križ Našice, Darda, Rijeka, Crveni križ Osječko-baranjske županije, stvarno jako puno i pojedinaca i organizacija. Vi ćete opet put Ladimirevaca? Hoćemo 20. ili 21.12. Takav je dogovor, krećemo u prijevoz, odnosno isporuku donacije. Sala, ovo nije prva humanitarna akcija rukometnog kluba Nexe, bilo je toga još? Pa sigurno da nije prva, a ni posljednja, tako da evo kažem, kogod je spreman pomoć i Vijeko i na Facebooku, na stranici NK Šipovac, udruga, sve možete stvarno pomoći toj djeci. Evo, mi smo svake godine tu i bit ćemo sigurno još iduće godine. Šta imaš to u ruci? Evo, to je dres od našeg Luke koji smo potpisali svi. Mislim da ide na aukciju, da se skupi što više novaca za taj dres i evo, mala financijska pomoć. To bi... Sale, hvala ti, od srca hvala. Vijeko, ako se prisjetimo ovih prošlih godina, bilo je tih aukcija još? Je i bit će ih, sutra već kreće sljedeća, prva otvaramo sa zlatom, sa upravo ovim dresom na stranici nogometnog kluba Šipovac, odnosno 3 šešira. U aukciji ćemo ove godine još imati dres Ivana Čupića iz Hrvatske rukometne reprezentacije, dres Silvija Marića iz nogometnog kluba Dinamo, dres Vedrana Zrnića iz vremena dok je bio u RK Gorenju i kao šlag na tortu prekjučer dogovoreno, znači odlazak za 2 osobe na utakmicu EHF Kupa La Rioja Nexe kao posebna zabava
zadnja aukcija za ovu akciju. Ne treba štediti, dečki, svaka čast, evo, nadam se da će ove akcije potrajati dalje, što više dječjih osmijeha i samo tako dalje. Hvala lijepa. Hvala, Hvala Sale još jednom.